Moja dnevna soba nema zidova. Nema ni strop. Umjesto stropa ima nebo. Umjesto poda, ovisno o godišnjem dobu, ima lišće, snijeg, travu, cvijeće. Jedini komad namještaja je u mojoj dnevnoj sobi je ležaljka. Ona je razapeta između dviju starih lipa. Ali još nešto imam u svojoj dnevnoj sobi. Dva vjetrena zvona, jedno bambusovo i jedno metalno.